Iz vinkovačkog nogometnog trećeligaša Cibalije i dalje nema informacija o održavanju klubske skupštine koja je najavljena još za kraj kolovoza i na kojoj je trebao biti izabran novi nadzorni odbor, ali koja još uvijek nije niti sazvana. Iz Genšerove 10B stigla je pak informacija o pozitivnom odgovoru na zamolbu nogometnog kluba Čepin o jednodnevnoj odgodi utakmice 8. kola 3. Hrvatske nogometne lige Istok, koja će tako umjesto u subotu 6. listopada biti odigrana dan kasnije u nedjelju na stadionu pokraj Bosu s početkom u 15 sati i 30 minuta. Poseban dan bila je ova srijeda za najmlađe članove Hrvatskog nogometnog kluba Vinkovci. Riječ je o dječacima 2009., 2010. i 2011. godišta za koje je priređen prijam u Vinkovačkom gradskom poglavarstvu i kratak, ali sadržajan susret s gradonačelnikom. Je, kako ne, zasluženo skroz, kažem, evo, za naše momke, koji su evo zadnjih godinu dana osvojili nekih 20 turnira jakih međunarodnih, moram naglasiti, gdje smo predstavili lijepo grad i našu Hrvatsku, što se kaže, jel? I baš ponosan sam i ja i svi mi. Opravdano ponosan na spomenuta postignuća bio je i prvi čovjek grada kojega su talenti iz Bosuta tako uspješno promovirali izvrsnim rezultatima. Nema ljepše promocije nego promocije kroz sport, još kada vidimo da su to dječaci koji se još u osnovnoj školi, da na taj najbolji mogući način, znači svojim uspjesima, svojim radom pronose ime grada, to ne možemo ne prepoznati. Zato smo ih evo i pozvali malo da ih primimo, da im damo poticaj za daljnji rad. U susret novim izazovima nadareni nogometaši Vinkovaca nakon listopadske stanke kreću u studenom kada počinje sezona dvoranskih nastupa. Dva su već dogovorena protiv zagrebačkog Dinama i Iličke iz Brčkog.